Gospodin, ulazeći u svijet, veli, evo dolazi Bože, vršiti volju Tvoju. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Draga braće i sestre, nalazimo se u svetkovini blagovijesti, svetkovini kad se riječ utjelovila. Svetkovini koja je označila početak našeg spasenja. Svetkovini koja je ponizna službenica Gospodnja rekla svoje da i tako kao Božji suradnik otvorila vrata spasa na ljudi. Evo danas na poseban način sjedinimo se našom nebeskom majkom ovoga radostnome danu za nju na poseban način, ali i za sve nas. I molimo da se Gospodin utjelovi u našim srcima u ovoj situaciji u kojoj smo se našli, da još više evo, budemo Boži. Na početku pokajemo se za svoje grijehe da bi dolazno prostor ovo svijetu tekstu. Ispovjedam se Bogu svemogućnom i vama braću da se griješim i vrlo niže riječi i djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Mazdateljicu, sve anđele i svete i nas braće, da se molite za nami, Gospode, Bogu naše. Smilom se svemogući Bogu, odpusti nam grijehe naše i prijavi nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jagnjče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš s desne Otcu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svijet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji. Isuse Hriste, sa svetim Duhom, u slavi Boga Otca. Amen. Pomolimo se. Bože, ti si htio da tvoja riječ uzme ljudsku naravu u krilu Djevice Marije, udjeljeno da svoga otkupitelja priznajemo Bogom i čovjekom, te budemo dijelici njegove božanske naravi. O Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, Hristo Moživljeni i Kraljuje, u jedinstvu ka svijetoga Bogu, posve vijeke vijekova. Čitanje knjige proroka Izaije. U one dane Gospodin progovori Ahazu i reče: Zaista Gospodina Boga svoga znam za sebe iz dubine podzemlja ili gore iz visina. Ali Ahaz odgovori: Ne, neću iskati, neću iskušavati Gospodina. Tada reče Izaija: Čujte dome Davidov, zar vam je malo dodijavati ljudima, pa i Bogom on dodijavate? Zato sam će vam Gospodin dati znak. Evo, djevica će začeti i roditi sina i nadinuće mu ime Emanuel, s nama Bog. Riječ Gospodnja. Evo, dolazi Gospodine vršiti volju tvoju. Evo, dolazi Gospodine vršiti volju tvoju. Žrtva i prinos ne mire ti se, nego si mi uši otvorio, palinica i okanica ne tražiš, tada rekoh, evo dolazi. Evo dolazi Gospodine vršiti
U svijetlu knjige piše za mene, milje mi je Bože moj vršiti volju Tvoju, zakon Tvoj duboko u srcu ja nosim. Evo dolazi, Gospodine, vršiti volju Tvoju. Pravdu ću navještati u velikom zboru i usta svoje zatvarati neću. Gospodine, sveti je znam. Evo dolazi, Gospodine, vršiti volju Tvoju. Tvoju pravdu neću priti u srcu, kazivat ću vjernost Tvoju i Tvoj spas, pa i neću dobrote Tvoje i Tvoje vjernosti velikoj skupštini. Evo dolazi, Gospodine, vršiti volju Tvoju. Čitanje posljednice Hebrejima. Braćo, krv bikova i jaraca nikako ne može odnijeti grijeha, zato Krist, ulazeći u svijet veli, žrtva i prinos ne mileti se, nego si mi tijelo pripravio, paljenice i okaljenice ne sviđaju ti se. Tada rekao, evo dolazim, u svijetu knjige piše za mene, vršiti Bože volju Tvoju. Pošto gore reče žrtve i prinosi paljenice i okaljenice, koji se po zakonu prinose, ne mileti se i ne sviđaju, veli za ti. Evo dolazim, vršiti volju Tvoju, dok i da prvo da uspostavi drugo. U toj smo volji posvećeni prinosom tijela Isusa Krista, jedan za uvijek. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste Bože, kranu slave vječite. Riječ tijelo postade, nastavi se među nama i vidio smo slavu njegovu. Slava tebi, Kriste Bože, kranu slave vječite. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme poslao Bog Gabriela, anđela Gabriela, galilejski grad imenom Nazaret, k djevici zavičenoj s mužem, koji se zvao Josip iz doma Davidova, a djevica se zvala Marija. Anđel uđe k njoj i reče, zdravo milosti puna Gospodin s tobom. Na tu se riječ ona smeta i stade razmišljati, kakav bi to bio pozdrav. No anđel mi reče, ne boj se, Mario, da našla si milost u Boga. Evo začet ćeš i roditi sina i nadinut ćeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se sin Svevišnjega. Njemu će Gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova, i kraljevat će nad domom Jakovljevim u vijeke, i njegovu kraljestvo neće biti kraljev. Na to će Marija anđelu, kako će to biti kad ja muža ne poznajem? Anđel je odgovori, Duh Sveti sići će na te i sila će te Svevišnjega osjetiti, zato će to čedo i biti sveto, Sin Boži. A evo tvoje rođakinje Elizabete, i ona u starosti svoje izače sina, i njoj nerotkinju prozvanoj, ovo je već šesti mjesec. Da Bogu ništa nije nemoguće, na to Marija reče, evo, službenice Gospodnje, neka mi bude po Tvojoj riječi. I anđel utiče od nje. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Evo, draga braće i sestre, čuli smo ovu Božju riječ danas. Čuli smo na početku i u psalmu, u drugom čitanju. Žrtva je prinos, ne gledajte se, nego se mi dao tijelo pripravljeno, paljenice i okaljenice se ti se ne sviđaju. Vidite, puno puta čovjekov odnos i prema Bogu i razmišljenje i ljudska predužba o tome u odnosu prema Gospodinu potpuno pogrešna. Bila je prije. Ljudi su mislili da bi na svojim zalaganjem mogu, ne znam, udobrovoljiti Boga, pa da me Bog blagoslovi, onda da me više ne dira. Da me pusti, da ja živim i da ostane kako god hoću. Bitno da sam ja na miri ono što pripada Bogu. Vidite, takav odnos Bogu nije moguć, takav trgovački odnos. Zašto? Bog želi ljudsku promjenu. Ljudsko srce da mu damo našem unutri, da mu otvorimo srce da nas mijenja, da budemo njegova prava djeca koja ga vole i koja mogu voljeti, koja stalno rastu u ljubavi, u strpljivosti, u dobroti, u poniznosti, u malenosti. Bog želi potpuno ljudsku preobrazbu.
Najvažnija stvar na kugli zemaljskoj od svih stvari definitivno kroz cijelu povijest bila je i jest ekonomija spasenja. Što je to ekonomija spasenja? Ekonomija spasenja je Božji zahvat u ljudskoj povijesti spasi sve ljude. Svim ljudima ugroženim, bolesnim, žalostnim, jadnim, za kojeg nema spasa, Bog dolazi. Evo dolazi na današnji dan, otvara se. Pruža ruku milosrdnog i dobrog Oca i ulazi u ljudsku povijest. Da nas sve spas, nas sve bude u sebi. Znači svoje dobroti, svoje ljubav i traži jedino što naše da, ljudsko da i ljudsku suradnju. Bog hoće svoje ruke, hoće svoje dijete koje će sudjelovati u ovoj ekonomiji spasenja, u spasenju svih ljudi. To je vrlo bolan i težak zakat. Taj zakat traži Isusa na križu, taj zakat traži našu nebesku majku pod križem. A taj zakat traži nas i naše srce, i našu krv, i naše suze, da bi se ugradili u to spasenje. Bog hoće suradnike. Potrebno je dakle jedno otvoreno, pripremljeno ljudsko srce, on je zna i malo. Vidite, pored tolikih ljudi, samo je jedna evo, uspjela naći milost u Božim očima da postane majka Božja. Nada sve krotko ponizne poslušno stvorenje, naša nebeska majka. Ponizna djevica koja živo sve živi u poniznosti, učljivosti, poslušnosti, pokori, molitvi, odjeljena od svega, potpuno spremna za Boga, djevica savršena, čista i sveta, djevica malena, djevica ponizna. Eto, naša majka posebna, evo posebna od svih nas, majka je i naših duša i naših spasenja, majka i našeg života. I danas nam posebno slavimo. Dakle, Bog je našao srce po koje će na dostav način doći na zemlju. Naše srce od krvi i mesa koje puca beskrajno ljubav i vremenje. Beskrajno ljubav, potpuno predano volju Božju. Ovo što smo čuli, evo dolazi vršiti Božja volja tvoju. Ona je to živjela svim svojim bićem, naša nebeska majka. Eto, Marijino srce po Mariji koja dolazi na zemlju. Ovo je ponizna ljubav i prečiste predivne djevice. Došla naše spas, naša sretna sudbina, razlog za duboku, duboku sreću. Danas se mi pitamo na poseban način i u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo. Bože, koji je tvoj plan sa mnom? Koji je tvoj plan sa mnom u ovoj ekonomiji spasenja? U ovome, na što smo svi pozvani? Što mi je činiti? Znači, uvijek da bi se Bog mogao poslužiti, samo mi srce čisto, srce ponizno, srce maleno, srce nadasve poslušno, volje Božje. Vidite, upravo sad u ovome trenutku, kad proživljamo našu posebnu korist, kad smo svi kod kuće. E sad, jer ovo savršeno, savršena situacija da čujemo Božji glas. Jer nema više buke, nema više onoga što nas okuplja i zaglušuje. I Bog želi da mu sad čujemo, da mu se otvorimo, da mu odgovorimo sa Marijom da Bože želi vršiti tvoju volju, želi biti tvoj suradnik. Pomozi mi Bože sad da se mijenja. Kad sam u ovako teškoj situaciji, da mi to pomogne da budem bliži tebi. Da me pomogne da više evo vidim što to znači biti tvoj suradnik. I da poput Marija onda kaže svoje da ide promijenjen putem prema tebi. I da što više ljudi onda sa sobom u svojoj poniznoj molitvi i ljubavi, u svojoj pokori, svoje predanje, da što više ljudi približi tebi. Evo i našu izobitelj, ali sve onda koje Bog stavlja na ovom nama. Sad smo u situaciji kad trebamo moliti. Kad Bog čuje naše vapne, danas smo molili svi zajedno za svetim. Osim, blizu 2 milijarde kršćane danas molio uče naš vidnos jedan glas nebeskom Ocu. Evo, mi želimo biti Boži. Bože, daj nam snagu da se mijenjamo, daj nam snagu da vršimo tvoju svetu volju i za
svakoj situaciji kažemo evo službenice, evo službenika Gospodnjega, evo dolazim štiti Tvoju volju. I ono još za kraj, na što smo pozvali, ko što je to naša nebeska majka radila, sve što radite, sve što činite, činite iz duboke ljubavi prema Gospodinu. Bože, ovo je Tebi za ljubav, za vraćanje grešnika, za vraćanje mene grešnika i za dovoljstvo za moje grijehe i grijehe tolike koji Te vrijeđaju. Što Te ljudi više vrijeđaju, Bože, ja Te želim više vrijeđati. I sad mi pokazuju što je ljubav. U ovoj pustinji u kojoj se svi nalazimo, želim Te ljubiti savršeno, poput Marije. Kad tako bude, amen. Sad ćemo ispovjediti vjeru našeg nebeskog Otca, našeg divnog trojednog Boga, i na riječi i utjelovio se ćemo svi kleknuti. Vi kod kuće, a mi ćemo kleknuti ovdje. Vjerujem u jednog Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svjerujem u jednog Boga, u jednog Gospodina Isusa. Jedino rođenoga Sina Božjega, rođenoga Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetla od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovit nas Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa, utjelovio se pod rastenom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspeta koje za nas. Od Poncija Pilata, mučenje Boga Bana, i uzešao reče nam po svetom pismu, zašao na nebo, sjedi iz desne Otcu, i opreće doći u slavu suditi žive i mrtve, njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina je život Otca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom svako časti i zagadu slava, koji je govorio o Otcu, i u vjeru svetu, kako ga čuva i apostolsku crkvu, i svoje dalje uvrštenje za oproštenje grijeha, i ščepljena uzvesku učenosti i život budućega vijeka. Amen. Pomolimo se. Stareći svetovinu na vještine Gospodinovo, obratimo se svome dobrom ocu molitvom i prošljima. Recimo da zajedno, daruj nam punino života Gospodine. Daruj nam punino života Gospodine. Za crkvu u svijetu, da poput Marije bude otvoreno Tvoje riječi, te da bude blagovjesnica spasenja za sve ljude, molimo Te. Daruj nam puninu života, Gospodine. Za pastira Tvoje crkve, da ostanu vjerni u svome pozivu, unatoč svim nevoljama i teškoćama na koje nailaze, molimo Te. Daruj nam puninu života, Gospodine. Za one kojima je povjerena briga za opće dobro, da se svim svojim snagama zalažu za život braneći dostojanstvo svakoga čovjeka, molimo Te. Daruj nam puninu života, Gospodine. Za obitelji, daj svojom moćnom rukom zaštitiš od svega što ugrožava njihovu međusobnu ljubav i zajedništvo, molimo Te. Daruj nam puninu života, Gospodine. Za žene i muškarce cijeloga svijeta, da otvoreno se za rađanje gajanje u doskladici Tebe, Boga Stvoritelja, molimo Te. Daruj nam puninu života, Gospodine. Za ovu zajednicu koja slavi od tajstva darovanoga spasenja i u ovoj situaciji koja smo terećeni i pogođeni u pandemijsku nevolju, molimo Te da nastavno malim primjer poniznoga služenja Tvoje svetoj volji, molimo Te. Za našu pokolju, braće i sestre, da je pogledali s tom blizinom u nebeskom kraljestvu, molimo Te. Da nam puninu života, Gospodine. Nebeski naš Oče, Ti si obradovo grešno čovječanstvo utjelovljenje svoga Sina i nebes nas obdaruje s ovom blizinom i ljubavlju. Molimo Te, obnovi nas svojim duhom, da svakodajno budemo svjedoci novog života, koji smo primili po Kristu,
Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovo je plod zemlje i rada ruku čovječi, postaće nam krupom života. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ovo je plod trsta i rada ruku čovječi, postaće nam piće duhovno. Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućnom. Svemogući Bože, primi dar svoje crkve i udijeli joj, da ovom svetkovinom radosno slavi od tajstva svoga početka, što kad prepozne otilogijen Tvoga Sina Isusa Hrista, koji živi i kradio je uvijek je Boga. Gospodin s vama, gore srca. Hvala dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu i dolosti ne pravimo pravo i spasnost da vas da ispravno zapamimo tebi, Gospodine, sveti oče sve mogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Danas je anđel Gospodina vijesti o djevici, da će po Duhu Svetom začeti i za spasenje ljudi roditi Tvoga Sina. Marija ga je s ljubavi u neokoreno krilu nosila, da se ispuni obećanje Izraelu i iščekivanje svih naroda svijeta. Po njemu se veličanstvo Tvome klanjaju čete anđela, što kroz svu vječnost pred Tvojim se licem veseli. Molimo Te naše glase primi, da složno s njima pliču. Svet, svet, svet. Gospodin Bog Sabaot, u nas u nebesa i zemlja presa, Hosana ovi Sine, blagoslovljen koji dolazi u Tebe, Gospodine, Hosana ovi Sine. U istinu sveci, Gospodine, izbore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv, Gospodina našega Isusa Hrista, kad se dragovoljno predao nam, On za krv tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim ovo reči. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše se kaleč, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleč moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite u meni na spomenu. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalih spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smijemo Te molimo da nas pričesnike tijela i krvi Kristove da u sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje živo svijeta,
usavršio ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Želimirom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i slugu svoga fra Alojzija, koji se s ovoga svijeta pozvao k sebi, da je nekoj kršteni morao se svog koga sina, postane divni pomin njegovosti slučaja. Spomeni se naše braće i sestara koji uskuću u nadljivsko slučaje i svi koji preminuši tvojom smilovanju i vedi svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. Blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženom Josipom Nezinim Zalužnom, blaženom apostolima, blaženom Serafinom Antonom i svima svetima, koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako je na nebu, tako i na zemlji. Hruk naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama druge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, da je milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakdan, slobodno od grijeha i sigurni od svih nebe, čekajući blažnu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Hriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledamo naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, da li je mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuš u vijeke i Boga. Mir, Gospode, bio vas na svakom. Evo jagnjeca Božje, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagnjeća. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdraviće duša moja.
Evo, djevica će začeti roditi sina i nadat će mu ime Emanuel. Pomolimo se. Gospodine, učvrsti nam u srcu pravu vjeru, da Isusa Krista začeti od djevice, priznamo pravim Bogom i čovjekom, te snagom njegovog uskrsnuća uđemo u vječnu radost. Po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Molitva Gospe o zdravlju svetom Bogu za obranu od opasnog virusa. Pomolimo se. Djela naša milošću svoje prijateljci i pomoću brati, da svaka naša molitva i radnja s tobom vas da počinje i početa da se s tobom dovršuje. Primi i usliši naše molitve i vapaje, daj nam svoj mir, kako bi srca naša bila poslušna tvojim zapovjedima i smirena u tvoje zaštiti. Užezi u nama oganj Duha Svetoga, da ti čistim tijelom služimo i na okalnje srce omjerimo. Zahvaljamo ti za tvoju i našu majku, blažu djecu Mariju, koja pomaže svoje djeci u nevoljama, kako bi opet zadobili zdravlje. Po njezinu zagovoru oslobodi nas ove pandemijske nevolje, kao i od svakoga moralnog nereda i zastranjenja. Neka ona svojom majčinskom brigom prati i štiti sve ljude i narode od opasne zaraze koronavirusa. Neka ozdravi bolesne i blagoslovlja sve one koji nama pomažu. Spasite mi Isuse Hriste, u svojoj blagoj probivnosti i očinskoj mudrosti, postavio si svijetoga roka noćnog zaštita protiv zaraznih bolesti i po njemu uvijek dijelio pobjede blagoslova ljudima u bolesti i tjeskovi. Pošalji ga u ovome času kada nam je zdravlje ugroženo. Neka nas štiti i za nas moli, kako bismo bili dostojni tvojih obećanja. Ne dopusti, Gospodine, da se oslanjamo samo na svoje umijeće i znanje, već da se uzdajemo tvoju pomoć i veliko milosrđe. Udijeli nam zdravlje duše i tijela, kako bismo trajno mogli iskazivati tebi slavu i hvalu. A svi za koje molimo, žive i mrtve, neka po zavolu tvojih svetih vidjenika milostivo dobiju oproštenje svojih grijeha i zasluže stići u vječni život u nebu. Po Kristu, Gospodinu našem. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Gospe od zdravlja i sveti roko. A sad izvolimo u molitvu. Anđeo Gospodi, dakle, na posebno naći danas, kad se zbio taj događaj, da razmatramo utjelovljenje našeg spasitelja i molimo da mu budemo otvoreni i da budemo njegovi suradnici. Anđeo Gospodi, na vijesti o Mariji, zdravo Mariju, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naša. Amen. Evo, službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi svojoj. Zdravo Marija, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naša. Amen. I riječ je tijelo postala prebivala u nama. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naša. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanje Hrista. Pomolimo se, milost Tvoju molimo Te, Gospodine, budi u duše naše, da mi koji smo po anđelu blagoslovljeni, spoznali utjelovljenje Hrista, Sina Tvoga, pomoci njegovom križu, slavi Vaskrsnuća, primjedanje budemo, po istom Hristu, Gospodinu naš.
Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi ja što na početku, tako i sada je hvala i uvijek je povame. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi ja što na početku, tako i sada je hvala i uvijek je povame. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi ja što na početku, tako i sada je hvala i uvijek je povame. Za umjeruće, za dušu učestiješće da svi ljudi ljubavi odgovore na Božju ljubav. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako je na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i u času smrti naše. Amen. Bogu, vječni darujem Gospodine, vječna svjetila njima. Počivali u miru. Amen. Evo, ustavljamo našim molitvama, predanama Gospodinu, budemo zajedno povezani u duhu i ne budemo se. Idite u miru. Bogu.